A u ovom trenutku idem uživo do Brisela gdje nas očekuje zastupnik u Europskom parlamentu i bivši ministar vanjskih poslova Tonino Picula. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Pozdrav svima koji nas gledaju. Pa evo, krenut ćemo upravo od ovog što je ponovno nekako danas izbilo u prvi plan, a to je spor sa Slovenijom oko arbitraže. Evo, u Bledu je to zapravo ta tema i zasjenila sve druge teme. Čini se da je svim ministrima tamo, bilo da su iz Slovenije, Srbije ili Bosne i Hercegovine, Hrvatska glavna tema. Slovenija ustraje dakle u politici da se mora provesti arbitražna odluka. Jučer je slovenski premijer Cerar rekao nakon razgovora sa potpredsjednikom Europske komisije Timmermansom da ima u tome i potporu Europske komisije i da će, ako Hrvatska ne pristane na provedbu arbitražne odluke, Slovenija sama pristupiti tome. Čuli smo danas i premijera Plenkovića koji i dalje ustraje u hrvatskom stajalištu te odbacuje zapravo i stajalište Timmermansa Europske komisije. Kako izaći, kako pronaći rješenje sad iz ove zavrzlame i zapravo slijepe ulice u kojoj su se Hrvatska i Slovenija našle? Pa bilo je za očekivati da će svi sudionici u tom postupku što i kako dalje nakon izricanja presude arbitražnog suda ostati na svojim pozicijama. Dakle, riječ je i o Europskoj komisiji, riječ je o Republici Sloveniji, riječ je o Republici Hrvatskoj. Ono što mi se čini da bi bilo važno da stvari ne eskaliraju, odnosno da ne utječu na kvalitetu odnosa kako između Zagreba i Ljubljane, tako naravno između Zagreba i Brisela. Tu ima još dosta prostora za diplomatsko djelovanje i ja se nadam prije svega da će vlasti u Zagrebu, hrvatska vlada, ne samo Ministarstvo vanjskih poslova, voditi računa o jednoj dosta jasnoj činjenici. Ukoliko presud arbitražnog suda nema za nas nikakvih pravnih konsekvenci, to ne znači da ne postoje određene političke konsekvence i u tom pogledu će pritisak na Zagreb rasti. Ne samo iz Ljubljane, nego i od nekih drugih međunarodnih aktera. Jasno je, ali evo, jučer je baš Cerar rekao da će on tražiti u tom slučaju, ako Hrvatska odbija, očito je da će odbiti provedbu arbitražne odluke, da će tražiti od Europske komisije da uputi kritiku Hrvatskoj, da krši ne samo međunarodno, nego i europsko pravo. Kako tu vidite na poziciju Europske komisije koja je za sada vrlo jasno na slovenskoj strani i koliko to može zapravo otežati poziciju Hrvatske? Pa nema nikakvog iznenađenja što je Europska komisija na strani Ljubljane, jer cijela arbitražna presuda, odnosno rad arbitražnog suda, je iniciran političkim posredovanjem komisije pred znamo koliko godina i sigurno da Europska komisija ne može odustati od rada arbitražnog suda, a tako i njegove presude. Međutim, čini mi se da pritisak Europske komisije prema Zagrebu neće biti one snage kao što bi to htjela Ljubljana, što naravno neće olakšati posao Zagrebu, međutim, trebalo bi ne biti pasivan u ovom slučaju, nego naći načina da se odnosi sa Ljubljanom, kad govorimo o granici, povedu možda u nekom drugom pravcu. Prema tome, dijalog ne treba prekidati i uvjeravati naravno sve zainteresirane Europskoj komisiji da Zagreb neće biti pasivan i da neće dozvoliti, ne barem sa svoje strane, eskalaciju krize na ovom dijelu, naravno, europske granice, odnosno granice između Ljubljane i Zagreba, koja je onako jedna od granica koja je posebno osjetljiva kad govorimo o europskom kontekstu. Nemojmo zaboraviti da je Republika Hrvatska jedina članica Europske unije kod svog europskog susjedstva ograđena bodljikavom žicom. Govorim naravno o granici prema Mađarskoj i granici prema Sloveniji. Prema tome, riječ je o višestruko osjetljivom problemu i Hrvatska tu ima neke argumente na svojoj strani i treba kanale razgovora o tome ostaviti otvorenim. Ali kako izbjeći eskalaciju ove krize ako Slovenija, recimo za 3 ili 4 mjeseca, odluči jednostrano provesti arbitražnu odluku? Možemo pretpostaviti što bi to značilo za ribare u Piranskom zaljevu, da bi tu sigurno došlo do intervencije slovenske policije, onda hrvatske. Dakle, vrlo, vrlo delikatna situacija. Naravno, ja se nadam da su prije svega Ljubljani svjesni delikatnosti ove pozicije, jer ukoliko bi poduzeli jednostrane i
ne političke korake da nametnu provedbu odluke o arbitraži, mislim da bi izgubili dobar dio pozicije koju sada imaju u međunarodnoj zajednici. Nadam se da toga neće doći. U Sloveniji će krajem listopada biti i predsjednički izbori. Može li to utjecati zapravo na neki način da ova priča eskalira? Pa gotovo sam siguran da hoće, jer svi izbori u Republici Sloveniji, neovisno da li je riječ o izborima za parlament ili o predsjedničkim izborima, su se centrirali i na pitanje neriješene granice sa Republikom Slovenije. Prema tome, zaočekivati je da će i ta tema naći svog prostora u istupu predsjedničkih kandidata. I kad smo kod Slovenije, još samo jedno pitanje, a tiče se aktualnog predsjednika Pahora. Neslužbeno se pojavila informacija da on nije zagovornik jednostrane provedbe arbitraže, nije on sam još to decidirano rekao, ali nije niti demantirao. Mariborski list Večer je donio tu informaciju, pozivajući se na njegov ured. On se zauzima da se kroz dijalog s Hrvatskom postigne nekakvo kompromisno rješenje. Može li zapravo doći i do takvog nekog preokreta da bi ova arbitražna odluka na neki način bila temelj za daljnje pregovore o granici sa Slovenijom? Teško je predvidjeti što će se dogoditi u budućnosti. Međutim, vjerujem da u Sloveniji postoji političari koji se ne zalažu za jednostrane poteze koji bi onako osjetljivu situaciju dodatno komplicirali. Vjerujem da predsjednik Pahor, koji ima veliko međunarodno iskustvo, on je bio i predsjednik vlade, sada je u ovom mandatu i predsjednik Republike, i poznaje zapravo u kontinuitetu pokušaja rješavanja problema protezanja hrvatsko-slovenske granice, uvijek može sugerirati i neko rješenje koje će ostaviti prostor da se nađe neki dodatni kompromis. Samo na tu ispruženu ruku Zagreb treba onda znati reagirati. Idemo malo osvrnuti se na druge naše susjede. Evo, vidimo u zadnje vrijeme dosta napeto i u odnosima s Bosnom i Hercegovinom. Konkretnije kad je riječ o bošnjačkim čelnicima u Bosni i Hercegovini. Odjednom stranka demokratske akcije, dakle vladajuća stranka, spominje da se protivi izgradnji Pelješkog mosta dok se ne definira granica morska između Hrvatske i BiH. Čak je njihov jedan ministar tražio da po uzoru na ovu arbitražnu odluku sa Slovenijom Bosna i Hercegovina dobije koridor od Neuma pa sve do otvorenog mora, što bi valjda bilo do Palagruže. Kako gledate na te poruke iz Sarajeva? Pa mislim da se taj postupak bosansko-hercegovačkog dužnosnika ne može razumjeti bez ulaska u razumijevanje konteksta u kojima ovoga trenutka se odvija politički život unutar same Bosne i Hercegovine. Mislim da su međunarodni odnosi, odnosno kvaliteta međunarodnih odnosa Bosne i Hercegovine sa njezinim susjedima, taoci mnogih neriješenih odnosa i političkih blokada koji karakteriziraju stanje u Bosni i Hercegovini ovoga trenutka. Samo da podsjetim, evo i nedavno je i vlada Bosne i Hercegovine pala u parlamentu. Postoji kriza odnosa takozvanih partnera u vlasti Bosne i Hercegovine. O krizama između entiteta, pa čak i unutar entiteta, ne treba previše trošiti riječi. Pa evo, nema puno od toga da je jedan dio političara u Bosni i Hercegovini pokušao dovesti u pitanje i ratifikaciju granice sa Crnom Gorom, zahtijevajući otprilike istu stvar kao što jedan dio bosansko-hercegovačkih političara, naravno iz iste stranke, vrši pritisak i na Hrvatsku u vezi izgradnje s Pelješkim mostom. Čini mi se da je riječ o jednom pokušaju resetiranja odnosa prije svega u okviru bošnjačkog političkog korpusa, i to opterećuje odnose unutar same zemlje, a onda i odnose sa bosansko-hercegovačkim susjedima. Stvar nimalo ne olakšava ni činjenica da se približavaju i parlamentarni izbori u Bosni i Hercegovini. Jedino mi se čini da je kampanja za te izbore krenula neprimjereno prerano i da 2017. godina, u kojoj nisu predviđeni na kalendaru nikakvi izbori, da nije iskorištena da se bosansko-hercegovačka ekonomija, gospodarstvo konsolidira i da se izvrše prijeko potrebne reforme kako bi se zemlja, koja očito već dugo godina stagnira, doista čvrsto usmjerila prema članstvu u Europskoj uniji. No, postoji li zapravo mogućnost da Bosna i Hercegovina uistinu zaustavi izgradnju Pelješkog mosta za koje već je Europska komisija odobrila novac?
Mislim da nema, jer Europska komisija je tijelo koje prije nego što da odobrenje za izgradnju tako velikih infrastrukturnih projekata itekako skrupuloznije pazi da se ispoštuju različite pretpostavke za gradnju tako jednog objekta. Tu naravno nije samo pitanje studije utjecaja na okoliš. Europska komisija jako pazi da se, da se procesuira, da se procjeni kakav je utjecaj tog objekta i na političke odnose između protagonista koji mogu utjecati na gradnju tog objekta. Čini mi se da ne postoje realne mogućnosti da iz Bosne i Hercegovine zaustave gradnju Pelješkog mosta, ali Zagreb u tom pogledu, kao što je do sad napravio, treba držati karte otvorenom i doista davati bosansko-hercegovačkoj strani, našim partnerima u Bosni i Hercegovini, sve potrebne elemente, ne samo tehničke, promet, nego i sve druge. I ja mislim da će taj most, kad se jednom i sagradi, biti od velike koristi i samoj Bosni i Hercegovini. Tradicionalno su loši odnosi Hrvatske i Srbije. Očekuje se evo posjet srbijanskog predsjednika Vučića, to je jučer predsjednica Republike najavila. Može li to dovesti do nekakvih konkretnih rezultata prema vašem mišljenju? I kako komentirate izjavu Ivice Dačića, dakle ministra vanjskih poslova Srbije, da nije postojala velikosrpska agresija na Hrvatsku? Pa između Hrvatske i Srbije već duže vremena vlada takozvani hladni mir. Gotovo na prste jedne ruke mogu se nabrojati inicijative koje su relaksirale odnose između Zagreba i Beograda. Utoliko treba naravno pozdraviti susret hrvatske predsjednice i srbijanskog predsjednika. Samo čini mi se da mu ne treba davati neku preveliku težinu, jer naravno treba poštovati i simbolične geste. Međutim, pravo poboljšanje odnosa između Zagreba i Beograda dogodit će se kada se doista riješe neka predpitanja koja već duže vremena opterećuju odnose između Hrvatske i Srbije. Na tome se nije dovoljno radilo. Čini mi se da je pristupanje Srbije Europskoj uniji prilika da se u partnerstvu ne samo sa komisijom, nego i sa srbijanskim susjedima neke stvari počnu rješavati i da ćemo doista svjedočiti poboljšanju odnosa. Za 3 tjedna su izbori u Njemačkoj, to je vrlo bitno dakle za samu Europsku uniju. Čini se da će Angela Merkel po svoj 4. mandat, no nakon toga se zapravo očekuje ona ključna rasprava o budućnosti Europske unije i smjernicama na neki način koje je Juncker ponudio još u Rimu. Postoji li uistinu opasnost da Hrvatska, koja je sad izvan šengenskog prostora, izvan zone eura, zapravo bude u nekoj drugoj ili trećoj brzini Europske unije kao drugorazredna ili trećerazredna članica? Ne treba biti pesimist, međutim postoji realna mogućnost da Hrvatska, ukoliko na vrijeme ne shvati procese koji se ovoga trenutka odvijaju u Europskoj uniji i oko Europske unije, doista bude u grupi onih zemalja koje možemo nazvati pasivnim promatračima procesa koji će reformirati samu Europsku uniju. Da je netko rekao 2013. godine, znači kada smo ulazili u Europsku uniju, da Hrvatska neće dugo biti 28. članica, nego da će biti 27. članica. Naravno, to će se dogoditi jer Velika Britanija uskoro izlazi iz članstva. Tada bi mnogi promatrači rekli da je to nemoguće, da je to jedna vrsta političke fantazije. Međutim, to je sada činjenica. Na budući izgled Europske unije utječat će ne samo pregovori o Brexitu, nego će utjecati naravno i odgovor na pritiske koje dolaze sa vanjskih granica Europske unije, od Rusije, Turske, Sjeverne Afrike. Ali jednako tako na budućnost Europske unije utjecat će i odnos prema onim procesima u samoj uniji koji dovode u pitanju temeljne vrijednosti na kojima počiva sama Europska unija. Mislim prije svega na političke lidere, protagoniste u nekim zemljama koji zagovaraju takozvanu neliberalnu demokraciju. Prema tome, Europska unija nakon njemačkih izbora i očekivane pobjede Angele Merkel naći će se u situaciji kada će morati relativno brzo dati odgovore na sva goruća pitanja koja opterećuju funkcioniranje unije. Pri tome mislim da stvar će dobiti na zamahu jer je partner u tome njemačkoj budućoj kancelarki, prije svega francuski predsjednik Macron, koji već sam iznio nekoliko projekata kako treba reformirati Europsku uniju.
Hrvatska ovoga trenutka nije osobito u povoljnom položaju, jer kada govorimo o našoj ekonomskoj snazi ili snazi hrvatskog gospodarstva, mi smo pri samom dnu. Kada računamo, kada govorimo o toj podjelu sjever-jug u Europskoj uniji, ali kad govorimo o podjeli koja negdje se proteže i dijeli Europsku uniju na zapad i istok, tada treba doista biti pažljiv da se ne nađemo u skupini zemalja koga trenutka jasno oponiraju temeljnim vrijednostima Europske unije, što bi onda povratno dodatno otežalo našu komunikaciju sa glavnim centrima moći u Europskoj uniji. Je li ovo na neki način i vaše protivljenje ovoj inicijativi Triju mora koju dosta forsira predsjednica Grabar-Kitarović? Trebalo bi prije svega jasno razlučiti što znači ta inicijativa. Ukoliko to znači političko vezivanje za vlade, recimo u Budimpešti ili u Varšavi, tada sam doista jasan protivnik takvog projekta. Međutim, čini se da je riječ o nešto kompleksnijem projektu koji ima i svoju vrlo jasnu energetsku dimenziju i Hrvatska ima interesa sudjelovati u jednoj vrsti energetskog promišljanja europske budućnosti, diversifikacije opskrbe energentima, gdje mi naravno ne moramo biti samo uvoznik, nego možemo biti zemlja koja ima koristi od svog zemljopisnog položaja i možemo doista i zarađivati na transportu energenata. Prema tome, prema toj inicijativi treba pristupiti sa dosta analitičkog aparata, razlučiti što nam u tome odgovara, a što nam ne odgovara. Jeste li, kad je riječ o vanjskoj politici, očekivali više od Andreja Plenkovića, koji ipak ima iskustvo, bio je vaš kolega u Europskom parlamentu, ima iskustvo iz Ministarstva vanjskih poslova, pogotovo kad je riječ o jačanju dijaloga sa ovim nekim centrima unutar Europske unije kao što su Berlin i Pariz? Gospodin Andrej Plenković nije više zastupnik u Europskom parlamentu, on je hrvatski premijer i mora voditi računa doista o puno kompleksnijoj situaciji u kojoj ovog trenutka Hrvatska pokušava naći svoju poziciju u Europskoj uniji koja se mijenja. Mislim da bi trebao voditi politiku na način da koristi hrvatske prednosti, a ne naglašava naše slabosti koji ovog trenutka, barem u očima mnogih promatrača iz inozemstva, definiraju poziciju naše zemlje u međunarodnoj zajednici. Na koje slabosti mislite? Pa prije svega mislim da bi morali biti daleko snažniji promotor europskih vrijednosti na jugoistoku Europe. Jer poznato je da recimo mnoge zemlje su iskoristile svoje predsjedanje Europskom unijom kako bi stabilizirale prilike na svojim granicama prema zemljama koje još nisu članice Europske unije. Prema tome i Hrvatska bi trebala se pripremati recimo za svoje prvo predsjedanje Europskom unijom početkom 2020. godine da u skladu sa europskom politikom pomogne u definiranju politike koja će stabilizirajuće djelovati na jugoistok Europe sa povratnim utjecajem naravno i na gospodarsko i političko jačanje same Hrvatske. Gospodine Picula, evo, hvala najljepša što ste izdvojili vrijeme i gostovali u programu N1 televizije.